kao ono, ako vam se ne sviđa. Ne, prvo ta generalizacija, ako kažete nešto jednoj zastupnici, a ona je ta koja je za govornicom prema riječima kolega, govorila ne meni, nego zastupnicima kako mrzi HDZ. To uopće nije imalo eha, ništa, to je prošlo, ništa. Pa je ta ista gospođa govorila da je sa HDZ-ovcima treba kao s nacistima nakon drugog svjetskog rata. Jer to pretjerivanje, razumijete, to reći stranci koja ostvarila sve strateške ciljeve hrvatskog naroda u zadnjih 30 godina. To nije pretjerivanje. A reći efektno u replici nekom ko vam ide docirati da je bila na putovanju pa da je čula ovo, da je čula ono, a pritom svaki put mene osobno optužuje bez ikakvog argumenta za bilo kakvu korupciju, i onda ja kažem ono što sam rekao, rekao sam je krajnje pristojno. A dok je bila čelnica povjerenstva za sukob, sprečavanje sukoba interesa, svaki slučaj koji je bio bitan su joj pao je nakon Ustavnog suda na Upravnom sudu. Znači, ne zna provoditi vlastiti zakon, tumači 4 mjeseca nakon da smo mi kod EU promatračke misije, vojne, odnosno, pardon, vojne pomoći Ukrajini, mi kršili Ustav i kršili zakon. Laž, neistina. Išli smo istom procedurom kao i do tada. Sve je bilo baš legalis i po zakonu. Znači, ako kažem, ne znaš ti onaj zakon koji ti je bio glavni dok si bio na ovoj funkciji, sad nama počeš da kršimo Ustav i druge zakone, to jednostavno nije točno. Jedno je biti efekta u replici prema nekome, a drugo je onda kasnije to generalizirati, skraćivati i onda reći eto, to je išlo sve. Nije išlo sve, išlo je samo nju. I to kroz jednu efektnu retoričku figuru. Pa budimo realni, pa valjda ste bili tamo i pred. Uostalom, svi su rekli da je bila bonica od, kako se znači, da aktualca. Je li točno? Evo, vi pratite sve. Tako da, ono, kad su već puno izgubili na aktualcu, ajmo sad se dosjeti 5 dana nakon, da iz toga izvučimo da nam je on svima rekao doviđenje. Nije to rekao hrvatski premijer, nijednom hrvatskom građanu, nego oporbenoj političar, odnosno političarski, koja govori da je s HDZ-ovcima trebalo kao s nacistima nakon 45. To nam je razlika. Kad se to čuje, onda to možda ima nekakav svoj smisao. Nije rekla ovaj put, govorila prije. Hvala. Dobro. Može,